samo sekundu razmišljam da li koristim, mislim da ne koristim, ali ne želim ništa krivo reći. Ne pada mi na pamet, mislim ovako. Evo, mislim da ne koristim. Da, ne koristim, znala bi da koristim. Dakle, ne koristim niti jednu socijalnu mjeru. Svojevremeno sam za vrijeme studiranja dobivala državnu stipendiju i mislim da je to vrlo dobar oblik poticanja izvrsnosti. A što se tiče dječjeg doplatka, kao što smo i sami predložili kao klub zastupnika Mosta, mi se zalažemo za jedinstven dječji doplatak jer smatramo da su djeca blago i resurs u koji najviše treba ulagati, ono što ovom društvu najviše nedostaje, imamo ozbiljan demografski problem i svakako bi sva djeca trebala primati jedinstven dječji doplatak, čime bi se unaprijedio trenutni status koji imaju oni koji primaju dječji doplatak, gdje on ovisi uvelike i o imovini starijih osoba čija djeca primaju doplatak, ali na način da su zapravo oni koji imaju niži imovinski status sankcionirani, odnosno njihova djeca zbog toga što je to porezna olakšica primaju manji dječji doplatak. A trebalo bi naravno biti obrnuto. Upravo zato mi se zalažemo za jedinstven dječji doplatak ovisno o broju djece, tako da svi građani Republike Hrvatske budu potaknuti u tome da imaju djecu i da lakše obitelji koji imaju djecu prežive. Hvala. U kontekstu Vladužića i APN-a, treba li uzeti drugima za složno koriste takvu mjeru, a vjerojatno imaju solidnu financijsku situaciju, nije li da se vi koriste tako što? Ministru Banožiću nije ovo uzeto za zlo, što je on time zbog toga prvenstveno što je on sebe izdvojio i koristio mjeru na koju ima i zakonski pravo. Ovo je kontekstualizirano u njegovo cjelokupno političko djelovanje, gdje je on i ranije bio prepoznat kao onaj koji se prvenstveno fokusirao na vlastito i to vrlo dobro stambeno zbrinjavanje u gradu Zagrebu, a i u kontekstu toga da nije dovoljno adekvatno politički reagirao da bi unaprijedio položaj vojske, odnosno bavio se time čime bi prvenstveno trebao, a to je unapređenje vlastitog resora. Dakle, njegov problem nije što je koristio ovu mjeru, nego njegov problem će njegov cjelokupni mandat obilježen njegovim stambenim pitanjem umjesto kvalitetnim politikama iz resora obrane. Možemo odmah, gospodina Troskota, ću odustati od gleda. Mislim, ako treba izgledati.